ugodne osjeti. Plastik, da je trebalo plastikića. Bravo. Eto, super. Hvala. Ima ih tu još 5-6. Ne treba, bolje je ova, nije, nego vam se samo... To je to. Hvala. E, Ante, ima još ovih par. Sve ću vam zapisati. Imaš ti tu špric. Evo ti špric. Hoćemo mi izić vani. Ok. Dobro. Tako. Vinkovačka je jedan široki brijeg. Ovo je sve sinova. Pišeš papirologiju, mi ćemo. Cijepim kineskim sinofarmom, kao se sada osjećate, evo zašto se baš odlučio cijepiti kineskim cijepivom? Pa dobro, ovako, znači odlučio sam se cijepiti kineskim cijepivom iz razloga što je to nama trenutno pod broj 1 dostupna vakcina, pod broj 2 zato što je to mrtvo cijepivo, znači to nije živa vakcina. Ona poručuje možda malo niži titar očekivanih antitijela, ali isto tako ima manje uspojava nego što su to vakcine nastale drugim tehnologijama. Vakcina se zove Vercel, ona je znači kineskog proizvođača, to je inače donacija ruske vlade, na čemu smo im zahvalni. Sam proces imunizacije, kao što vidite, protekao bez ikakvih problema, čak ni bol na mjestu uboda nemam neku, osjećam se sa svim u redu i tako. Koliko doza je naša županija dobila? Naša županija je dobila, evo točno, 359 doza ove vakcine za sad. Za prvu dozu. Za prvu isporuku, a isporuka će biti još. Evo što bi se poručili građanima koji se još zbume oko cijepljenja? Pa, preporučila bih da je ova vakcina znači vrlo kvalitetna, da je prošla sve znači u europske, znači od strane EMA, Europske agencije za medicinske sredstva, ovoga, sve dozvole. Isto tako od agencije znači za lijekove Bosne i Hercegovine. Apsolutno nijedan lijek se kontrolira toliko koliko se kontrolira i vakcina. Tako da ovim putem ih pozivam da dođu da se cijepe, da zaista nema više mjesta kalkulaciji, da je svaka vakcina nas štiti od respiratora, a to je ono čega najviše bojimo. Znači, svaka vakcina primljena u dvije doze će vas poštediti respirator. Moguće je da neko ko bude vakciniran i oboli, ali to su u pravilu blaže kliničke slike. Pozivam sve ljude da se znači, vakciniraju, da je krajnje vrijeme, da imamo stopu smrtnosti među najvišima u Europi i da je zaista krajnje vrijeme da se onako
priberemo, saberemo i da se javimo svojim obiteljskim liječnicima i da se prema kategorijama, da se svi dođemo da se cijepimo.